Pevec kasnije preuzimaju Pavao Vujnovac i Mario Radić iz Domovinskog pokreta. I to za 80 milijuna kuna. A nakon samo 6 mjeseci navedena gospoda je sebi isplatila dobit od 111 milijuna kuna. Recite mi. Predstavniku od vlade, predlagatelj, državnom tajniku. I prva će govoriti poštovana zastupnica Karolina Vidović Krišto. Izvolite. Gospodine Martinoviću, u Hrvatskoj nijedan zakon, pa tako ni stečajni zakon, ne predviđa da suci i stečajni upravitelji pljačkaju tuđu imovinu. Tvrtka Pevec je putem neopravdanog blokiranja od strane porezne uprave te kriminalnog djelovanja stečajnog upravitelja Darka Šketa i stečajne sutkinje Branke Pleskald oduzeta Zdravku i Višnji Pevec. Spomenuti stečajni upravitelj je zaposlio muža stečajne sutkinje Branke Pleskald i uz njezinu pomoć proveo je stečajni postupak, a samog sebe imenovao je za predsjednika uprave. Gdje to ima da stečajni upravitelj postane direktor? Tvrtku Pevec kasnije preuzimaju Pavao Vujnovac i Mario Radić iz Domovinskog pokreta. I to za 80 milijuna kuna. A nakon samo 6 mjeseci navedena gospoda je sebi isplatila dobit od 111 milijuna kuna. Recite mi, kako se u uređenom društvu zovu ovakvi poslovi? Kako su oni uopće mogući i koje posljedice one predstavljaju za pravni poredak? Molim vas odgovor. Poštovani državni tajnik. Uvažena zastupnice, prvo moram reći da ove zakonske izmjene koje danas idu ne dotiču tu materiju, a ovakav politički ili kolokvijalni pristup, dakle ja mogu isto kao građanin promatrati i reći na jednoj načelnoj razini nije fair kada bi sve to bilo tako. Dakle, stečajni postupak je insolvencijski postupak do koga dolazi u situaciji kada vlasnici prestanu, dakle kada tvrtka koja je u pitanju prestane biti u poziciji izvršavati svoje poslovne obveze. U tom slučaju se džojstici za upravljanje uzimaju od uprave koje je imenovao vlasnik i daju se stečajnoj upravi, koja je stečajnom upravitelju, koji su pod nadzorom Trgovačkog suda. Da li u konkretnim situacijama, kako je ta procedura išla, ono što ja znam o tom stečaju, dakle tamo su udjeli, dugovi su u stvari pretvoreni u poslovne udjele, a nakon toga je bilo atakiranje 2-3 skupine u ovom društvu koje su od tih malih udjeličara pokupili to, pokupovali i ovladali jednom većinom. Hvala. Poštovana zastupnica Krišto digla je povredu poslovnika. U čem je povređen poslovnik? 238. Gospodine Martinoviću, vi vrijeđate. Sama činjenica da ste vi državni tajnik u Ministarstvu pravosuđa vrijeđa sve hrvatske građane. Dakle, sudac Jugoslavenske narodne armije, što ste vi bili u vrijeme totalitarnog sustava, danas vodi pravosuđe demokratske Hrvatske, članice Europske unije. Pametno me dosta. Nije li? Dobro, to je uistinu nije bila povreda poslovnika, dapače neprimjereni govor, pa vam dajem opomenu. Kolega Pavić, Željko Pavić ima repliku. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog, Isus Krist postaje put, istina i život. Evo, čuli ste, Karolina Vidović Krišto, ovo je stari sabor, kako se kaže, prije ovih izbora, i ona je bila saborska zastupnica, sad više nije prošla na izborima. A i to je malo sumnjivo stvarno, kako ona nije prošla na izborima, ne znam, ali dobro, nije baš tema za ovaj video. Evo, vidite, sa jedno pitanje. Zašto nije bilo ilustracije i kakva bi bila Hrvatska danas, jel? Da je provedena ilustracija, potrebna ilustracija, jel, evo, to je javna tajna da su se, jel, kadrovi, jel, mnogi kadrovi razni iz one bivše Jugoslavije, iz komunizma, transferirali, jel, u institucije 90-ih nakon što je nastala, jel, Hrvatska država kao neovisna, pod navodnicima, kako je bila Hrvatska, da je bila ilustracija, predstavi svoje mišljenje. Da li bi bila puno drugačija Hrvatska nego danas, eto. Pozdrav.